Zdravo! U ovome videu ću vam ispričati zanimljivu priču o vuku koji se čovjek odužio vlastitim djelom. Bilo je ljeto. Jedan stariji muškarac šetao je šumom i odjednom je ugledao vučje štene. Ležao je ispod grma, blizu staze. On nije bio veći od šteneta. Stariji čovjek mu je prišao, ali štene nije htjelo pobjeći. Bio je vrlo mršav i tužan. Šta mu se dogodilo? Zašto ne pobjegni? Čovjek je pomislio. Kada je bio jako blizu štenetu, jadnik je pokušao pobjeći, ali nije mogao. Ispostavilo se da mu je šapa slomljena. Čovjek ga nije mogao ostaviti samog. Sažalio se nad malim vučićem, pa je uzeo bebu, stavio ga u korpu i ponio u kući. Kod kuće, stari muškarac mu je pregledao šapu. Bio je siguran da ima prijelom kosti. Kako se to dogodilo? Stavio je zavoj na šapu životinje kako bi kost ponovo zarasla. Očito je to bilo jako bolno za vuka i jako je patio, ali činilo se da svaća da čovjek pokušava da mu pomogne. Tada je čovjek pripremio mjesto za svog novog ljubimca i nahranio ga. Čovjek ga je nazvao Grey. Prošlo je oko 6 sedmica, a vučje štene je opet ozdravilo. Činilo se da su oštećene kosti srasle, iako još malo šepao. Maleno štene je voljelo ganjati se po dvorištu, gdje god da je bio, i ako bi ga čovjek pozvao, brzo bi dotrčao do svog vlasnika. Životinja bi polizala ruku čovjeku i odjurila u šumu, te se poslušno vraćala kući. Grey je bio ljubazan vuk i volio je ljude. Jednoga dana, dječak iz susjedstva je vidio vuka, čak su se isprijateljili. Oboje su bili mali, pa su im interesi igre bili uobičajni. Dječak je svom prijatelju svaki dan donosio različitu hranu. Jednoga dana, Grey je nestao. Stariji čovjek ga nigdje nije mogao pronaći. Mora da ga je priroda probudila, pa je otišao tamo gdje bi trebali živjeti vukovi, u šumi. Dječak je dugo vremena plakao, jako je želio vidjeti svog prijatelja. Starac je obećao dječaku da će mu donijeti štene iz grada kada dječak malo poraste. 2 godine su prošle i čovjek je potpuno zaboravio na svog vuka. Živio je sam u svojoj kući na selu. Jednoga dana dječakova majka je došla kod starijeg muškarca uplakana. Rekla je da joj je sin ujutru otišao u šetnju i nestao. Vjerovatno je otišao u šumu da se igra, izgubio se. Dječakova majka je potrčala da zamoli ljude u selu da odu u šumu da potraže dječaka. Stariji čovjek je također uzeo lovačku opremu i otišao u šumu da ga traži. 4 sata je prošlo. Iznenada je čuo kako nešto trči iz žbunja, lomeći grane uz glasnu buku. Starac je uzeo pušku i pripremio se za pucanje. Istog trenutka vidio je vuka kako skače prema njemu. Zvijer je bila ogromna i siva i bio je tu pored njega. Primijetio je da se čovjek na trenutak zaustavio na stazi i da mu je pogled bio ljut. Starac se spremao da puca, ali kada je vuk ponovo skočio, primijetio je da je vuk šepao na prednju šapu. Tada se odjednom sjetio sivu, još uvijek držeći pušku, povikao je: "Grey, Grey!" Nakon još nekoliko skokova, vuk je stao i okrenuo glavu. Dugo je gledao starijeg čovjeka, pa se okrenuo opet jer je htio pobjeći, ali je napravio samo nekoliko sporih koraka i zaustavivši se, okrenuo se prema njemu. Vuk je prepoznao čovjeka. Bio je Grey, onaj koji je prije 2 godine bio kućni ljubimac i koji je živio u njegovom dvorištu. Vuk je zavijao i ušao u šikare šumi, te je pogledao unaokolo kao da traže čovjeka da ga prati. Šta želi? Gdje me vodi? Odali su 100 koraka. Odjednom je ugledao dječaka koji je spavao u grmlju i vuka kako sjedi odmah do njega. "Ah, sada razumijem gdje si me pozvao," stariji čovjek je iznenađeno uzviknuo. "Čuvaš svog prijatelja ovdje." Čovjek je htio dodirnuti i pomilovati vuka, ali se vuk odmaknuo i počeo tiho cviliti, kao štene koje plače. Vuk je i dalje bio uplašen, jer je stariji čovjek bio ljudsko biće, a ljudi su najstrašniji neprijatelji za vukove. Vuk se već 2 godine navikao da živi u šumi kao divlja životinja, ali sjetio se dječaka koji mu je bio prijatelj i odlučio ga čuvati u šumi. Čovjek uzeo dječaka u naručje i okrenuvši se vuku, rekao: "Hvala ti, Grey, što si spasio dječaka. Sada možeš otići." Čovjek je to rekao vuku i polako se uputio prema kući, ali Grey nije htio otići. Slijedio je starijeg čovjeka pomalo šepajući i svileći, kao da želi nešto reći. Stigli su do kraja šume gdje je polje počelo. Vuk se zaustavio i dok se čovjek i dječak udaljavali, nedugo zatim gledao ih je dugo vremena, a zatim nestao u šumi. Malo kasnije starac je čuo njegov urlik koji je oplakivao tugujući, poput jecaja. Vjerovatno se vuk opraštao od čovjeka koji ga je tog dana spasio i od svog malog prijatelja.
Ovo je bila nevjerovatna priča. Ako vam se svidio video i naš rad, prijavite se na naš kanal te uključite zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi naredni video. Vama je sekunda, a meni puno znači. Bye!